takav način kada pričam sa hrvatskim braniteljima koji znaju na koji način su stjecali materijalne resurse u sve tri grane, kako su teško dolazili do njih, koliko su im značili, koje su sposobnosti imali s njima, oni mi danas i čestitaju meni i cijeloj vladi i svim onima koji sudjeluju u implementaciji tih projekata, jer znaju da na ovaj način ne samo da su zadržane sposobnosti, nego se razvijaju upravo na onakav način, kako sam rekao, da svim našim misijama, operacijama hrvatski vojnik je prepoznat kao rješenje za mnoge probleme.